Sinoć smo imali sjednicu nastavničkog veća, jučer su bile također i sjednice odjeljenskih veća. Za učenike od danas počinje zimski raspust. Trenutna situacija u školi, odnosno neko prolazno naše vreme je sljedeće. Od ukupno 441 učenika, 252 njih je završilo sa odličnim uspjehom. Prosječna ocena škole na kraju prvog polugodišta je 4,40. Odličnu ocenu imaju učenici drugog razreda, odnosno učenici drugi razred. Što se tiče prvog razreda, odjeljenje sa najboljim uspjehom u prvom razredu je prvo 3, prosječna ocena 4,58, razredni starešina profesor Žana Matić. U drugom razredu, odjeljenje sa najboljim uspjehom je drugo 4, bilingualno odjeljenje, prosječna ocena 4,69, na čelu sa odjeljenskim starešinom Aleksandrom Zdravkovićem. U trećem razredu, odjeljenje sa najboljim uspjehom je 3,4, također matematički smjer bilingualno odjeljenje, 4,65 prosječna ocena, odjeljenski starešina profesor Slavica Cvetković. U četvrtom razredu, najbolje odjeljenje je odjeljenje 4.3, odjeljenski starešina Nada Popović, prosječna ocena 4.5. Dakle, odjeljenja sa najboljim uspjehom u školi i prosječnom odličnom ocenom su odjeljenje 2.4, Aleksandra Zdravković, 4.69. Žanom na drugom mjestu 3.4, 4.65, Slavica Cvetković. Na trećem mjestu 3.3, 4.63, prosječna ocena, razredni starešina Zoran Jocić. Na četvrtom mjestu drugo 3.4.62, razredni starešina. Razredni starešina profesor Brankica Savić. Peto mjesto u školi 4.3, prosječna ocena 4.59, Nada Popović, razredni starešina. I na šestom mjestu, prvo 3, 4.58, Žana Madić. Dakle, ovo su odjeljenja sa prosječnom odličnom ocenom na kraju prvog polugodišta.